Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Prošlo je točno godinu dana od početka izgradnje osnovne škole na Pazigradu vrijedne 60 milijuna kuna. Riječ je o prvoj osnovnoj školi koja se nakon više od 20 godina gradi u Splitu. Imaće 36 odjeljenja u dvije smjene za ukupno 780 učenika. Kako teku radovi i kada će škola otvoriti vrata učenicima, istražila je Gabriela Radanović. U proljeće 2017. godine na ovom mjestu će se nalaziti nova splitska osnovna škola. Rokovi završetka škole su 22 mjeseca od početka. Kao što znate, kamen temeljac je prošle godine 31.5. položen. Dakle, trebalo bi biti za proljeće iduće godine u skladu sa dinamikom radova i sa ugovorom koji smo potpisali. Osim dogradonačelnice koja je otišla u obilazak gradilišta, danas je sa sobom dovela i gosta iz Berlina, s kojim je već odavno uspostavljena prijateljska suradnja koja će posebno biti uočljiva na novoj školi na Pazigradu. Zamjenik gradonačelnika prijateljskog grada Charlottenburga je tu da zainteresirao se za gradnju škole, jer je prošle godine u okviru našeg posjeta Berlinu došla inicijativa s njihove strane da uz školu, odnosno u školi, naš je prijedlog da to bude negdje blizu knjižnice, bude obilježje Erika Kestnera ili kao spomenik ili neka druga vrsta obilježja. U sklopu suradnje dvaju gradova prijatelja razmatra se mogućnost i model obilježavanja spomena na njemačkog pisa Erika Kestnera, autora poznate lektire Emil i detektivi. Ja, erstmal freue ich mich, dass ich zu Gast sein darf in Split. Es ist mein erstes Mal hier. Prvi puta sam u gradu, jako mi je drago da mogu doći u grad partner koji je već dugo partner sa Charlottenburg Wilmersdorfom u Berlinu. Drago mi da se radi 28. škola, ako sam dobro razumio. Mi imamo malo više od 60 škola. Ono što je ovdje smisao je povezati ta dva umjetnika, Marka Marulića koji je kod nas i Erika Kestnera koji bi mogao ovdje imati neko obilježje. Inače, u Charlottenburg Wilmersdorfu nalazi se spomenik ocu hrvatske književnosti Marku Maruliću. Time će ovo postati jedna književna i kulturna prijateljska priča dva grada. Financijska sigurnost i sustavna podrška djeci s poteškoćama u razvoju. Prioriteti su to stanovništva Imotske krajine barem temeljem rezultata istraživanja koje je proveo Imotski centar za održivi razvoj. Dva mjeseca ispitivalo se stanovnike Imotske krajine kako bi se saznale njihove prioritetne potrebe. Očekivano na prvo mjesto je poticanje zapošljavanja i gospodarstva. Građane se rijetko pita za njihovo mišljenje, no unatoč tome su, ističe Matea Barbić iz Centra za održivi razvoj Imotski, nevoljko odgovarali na anketna pitanja. Stvarno su rado pričali o problemima jer svih imamo. Glavno su znači isticali poticanje zaposlenosti i gospodarstva, prometnu i komunalnu infrastrukturu i učinkovitost javne uprave institucija. Iako je briga o zajednici bila jedna od važnijih potreba, ocjenjena kao jedna od važnijih potreba, ona na kraju nije isplivala među one tri najvažnije, jer je znači glavno da oni mogu ostvariti tu nekakvu financijsku sigurnost. 98% stanovništva je važnim ili jako važnim označilo potrebu sustavne podrške djeci s poteškoćama u razvoju. Međutim, ona jednostavno kasnije ostala nevažna u odnosu na ostvarivanja mogućnosti kvalitetnog života. Ovo istraživanje obuhvatilo je i stanovništvo iz najudaljenijih mjesta Imotske krajine. Trenutno je u fazi razvoj mobilne aplikacije koja će građanima omogućiti lakše izjašnjavanje o njihovim problemima. Cilj projekta je da uključujemo građane na način da se bore za svoja prava, da ih znaju kako ostvariti, posebno oni socijalno isključeni ili oni na rubu siromaštva. Nositelj projekta je udruga Zora iz Čakovca, a mi smo partnerska organizacija kao i K-zona na području Trešnjevke i Zagreb. Iz Centra za održivi razvoj ističu kako je ovo istraživanje posebno značajno za jedinice lokalne uprave, udruge i institucije koje planiraju aktivnosti za stanovništvo Imotske krajine.
Zadarske tvrtke koje upravljaju gradskim parkiralištima početkom svibnja prešle su na ljetni režim naplate, što znači da više nema besplatnog parkiranja nakon 16 sati. Umjesto toga, parking će se u sve četiri zone naplaćivati do 22 sata svim danima osim nedjeljom i praznikom. Iznimka je subota kada kontrola naplate parkinga prestaje u 14 sati. Također, zbog utrke Wings for Life World Run, koja će se održati ove nedjelje na području poluotoka, očekuje se posebna regulacija parkiranja. Dolaskom svibnja prestalo je besplatno parkiranje nakon 16 sati u centru grada. Parking se u sve četiri zadarske zone počeo naplaćivati do 22 sata. Cijena parkiranja po satu za sada ostaje ista, dok je dnevna karta poskupjela. To je ljetni sistem naplate, znači ponedjeljak, subota od 8 do 22 sata, nedjeljom i blagdanom se ne plaća parkiranje. Cijena jednog sata parkiranja je ostala ista, samo se nešto promijenio iznos dnevne parkiralične karte, pošto je sad nije više naplata 8 sati od 8 do 16, nego 8 do 22, odnosno 14 sati. Prva zona 84 kune, druga zona 56 kuna, treća zona 42 kune i četvrta zona 28 kuna. Također, zbog utrke Wings for Life World Run, koja će se održati ove nedjelje na području poluotoka, očekuje se posebna regulacija parkiranja, te se mole stanovnici poluotoka da se ovaj vikend prilagode trenutnom režimu. Organizator je već ovaj letak svoj stavio na vozila i po poluotoku u sve sandučiće će biti ubačen, da građani i stanovnici poluotoka znaju da svoja vozila moraju premjestiti iz ulice Zadarskog mira 1358, odnosno ulica Mihovila Pavlinovića, znači dole od rektorata, bivše tankerske, pa gore do županije. Nema parkirnih vozila. Molimo građane da u petak uvečer već premjeste svoja vozila na neke druge lokacije, jer u subotu od 8 sati pauk će morati sve premjestiti na ravnice radi postavljanja ograda za samu utrku u nedjelju. Treba istaknuti kako ovakav režim naplate parkiranja ostaje do 1. srpnja, točnije do špice turističke sezone, kada drastično poskupljuje sat parkiranja. U prvoj zoni sa 6 na 12 kuna, dok nas u drugoj zoni očekuje poskupljenje s 4 na 10 kuna. I ove godine Splitska riva Svetom Duju čast plivala u cvijeću. Tradicionalna je to manifestacija u sklopu Sudamije koju već godinama organizira Splitska turistička zajednica, a u kojoj sudjeluju najmlađi. Rasvjetana i raspjevana riva dijelom je splitskog turističkog dekora, budući su je svojim kamerama zabilježili brojni gosti koji su baš u vrijeme Dujine fešte ocijeli u njegovom i Dioklecijanovom gradu. Turistička zajednica i ove godine okupila je splitske mališane u defileu pod nazivom Neka riva u cviću pliva, a sve u čast splitskom parcu. Manifestacija Neka riva u cviću pliva, evo, traje već 16 godina, iz godine u godinu mijenjamo koncept na način da ga nadopunjujemo i oplemenjujemo. Tako smo jedne godine ozelenili naše balkone u centru grada, pa smo sljedeću godinu ozelenili okućnice naših građana koji se bave ugostiteljskim i turističkim djelatnostima. Prošle godine smo škole u centru grada ozelenili, jedne godine galeriju Meštrovića, evo danas skupa s nama u priči Neka riva u cviću pliva su djeca Slave Raška i Juraj Bonači. Ona je zabavnog, ali je jako edukativnog karaktera, da pokušamo svu djecu grada Splita, kao najmlađe naše sugrađane, nekako implementirati, staviti da uđu u naš program, da prepoznaju svoj grad, da ga vole, da proslave Svetog Duju zajednički. Pa, plesala sam i lijepo mi je bilo i jako je zabavno. Plesala. Ti se sviđa plesati ovako? Da. Najviše mi se ovdje svidjelo plesanje. Svakako, jako smo zadovoljni, zapravo sretni, jer je to jedan rijedak način da malo oplemenimo naše zelenilo, da nešto novo posadimo. Ne možemo promijeniti svijet, ali možemo utjecati na svijet mladog čovjeka, da ne baca papire, da njeguje okoliš, zaključila je za kraj u ime organizatora ove akcije Aida Jukić.
Gotovo milijun kuna zagrabljeno je iz splitske gradske blagajne kako bi se provela druga faza restauratorsko-konzervatorskih radova na obnovi vestibula. Vestibul je Dioklecijanovo carsko predvorje, odnosno jedina sačuvana prostorija nekadašnje palače. Pogledajte kako nakon obnove izgleda. Nekoliko posljednjih godina konzervatorskim radovima u Splitu saniran je peristil, unutrašnjost mauzoleja, zlatna vrata, sjeverni zid palače, a dio restauratorskog zahvata završen je na unutrašnjosti vestibula. Ulaz je to s peristila u rezidencijalni dio Dioklecijanove palače, arhitektonsko djelo bez presedana i bez uzora u arhitekturi, koje rimski imperator sagradio između 295. i 305. godine. Moram se poslužiti riječima kolege Gorana Nekšića koji je rekao da ovo je jedna prekrasna ruševina, a ja osobno mislim da bi stari Dioklecijan bio zadovoljan da nakon 1700 godina ovo izgleda na ovaj način kako danas izgleda, dakle nakon postupka konzervatorskog čišćenja, uređenja i djelomičnog naravno obnavljanja, zaista je dobilo otprilike, možemo vidjeti kako je to veličanstveno izgledalo kad je tek bilo napravljeno. Pa zato je mislim da bi Dioklecijan bio zadovoljan sa današnjim izgledom svoga vestibula, koje u stvari bilo predvorje njegovih ložnica, njegovih prostorija i južnog dijela palača. Dakle, kad smo se popeli na skelu, po prvi put smo mi mogli ustanoviti tim prvim sondama što se u stvari krije iza te prljavštine i iza te cementne fuge koja je bila potpuno prekrila izvorni spomenik. Mi nismo u početku, gledajući odozdo, mogli uopće pretpostaviti koliko je izvorne strukture stvarno sačuvano. Mislili smo da je veći dio rekonstruirani dijelovi. I tek sa skele smo ustanovili da u stvari 80% imamo ispred sebe originala, samo što je on pokriven. Mi po prvi put sada možemo, da to tako kažem pod navodnicima, čitati spomenik. Znači mi ga možemo razumjeti u cjelini i u detaljima. To samo pokazuje da buduća znanstvena interpretacija Dioklecijanove palače nosi i otvara nove stranice koje će Split, koji je već i danas, rekao bih ja, od najvažnijih UNESCO spomenika, pa uzmite samo njegov položaj i vrijeme kada je upisan, dovesti zapravo u fokus svjetske pozornosti. Bilo je kroz povijesti planova o rušenju vestibula, no srećom struka to nije dopustila, pa danas Split ima vjerodostojan rimski objekat koji plijeni ljepotom, ali akustikon, posebice kada njime odzvanja klapska pjesma. Za umjetničko ostvarenje i ukupan doprinos Hrvatskom narodnom kazalištu Split tijekom dvije protekle kazališne sezone dodijeljene su teatarske nagrade. Tko je dobio nagrade koje nose imena velikih umjetnika splitskog teatra, doznajte u prilogu koji slijedi. Dodijeljene su nagrade Hrvatskog narodnog kazališta Split za umjetnička ostvarenja i ukupan doprinos splitskom teatru tijekom dvije protekle kazališne sezone. Nagrade nose imena velikih umjetnika splitskog teatra, a dodjeljuju se bijenalno dan uoči 6. svibnja, godišnjice podizanja kazališne zgrade na današnjem trgu Gaje Bulata. Nagradu Ivo Tijardović za umjetnička ostvarenja i svekoliki rad i doprinos u HNK Split dobio je maestro Ivo Lipanović. Ja se zahvaljujem stručnom povjerenstvu koje je to odlučilo, zahvaljujem se mojoj kući, prije svega intendantu koji me podržava i bez čije slobode u radu ne bi mogao, i svom ansamblu koji je odgovorio na one zahtjeve koje ja već recimo 30 godina, jer ove godine se navršava 30 godina kako sam ušao u ovu kuću kao mladi zborovođa, a evo u drugom mandatu kao ravnatelj opere, i mislim da smo u zadnje dvije godine napravili zbilja velike stvari. Nagrada Ante Marušić za najbolje umjetničko ostvarenje u operi dodijeljena opernoj prvakinji Terezi Kusanović. I nisam ni znala da sam predložena, tako da me zbilja evo ugodno šokiralo. Sa jedne strane uložila sam zbilja puno rada, puno usavršavanja, puno muke, puno odricanja. I ova nagrada je stvarno na neki način priznanje onom svemu što radim i priznanje da to radim dobro. Nagrada Marko Fote za najbolje umjetničko ostvarenje u drami pripala je dramskom umjetniku Goranu Markoviću, dok je nagrada Ana Roe za najbolje umjetničko ostvarenje u baletu pripala Evi Karpilovskoj. Nagrada Rudolf Bunk za najbolju kostimografiju, scenografiju, oblikovanje svjetla i dizajn dodijeljena je baletu 5-12 u koreografiji Igora Kirova. Evo i njihovih reakcija. Je, onako nagrada na nagradu,
Dobro, onako za ego nije loše, za glumca to uvijek je dobra neka stvar, tako da, eto, uživam, trudim se uživati u tome, da se ta neka moja, da mi skromnost ne uzme uživanje, tako, to treba raditi na tome, ali... Ja sam uopće neočekivana za mene, ja sam jako, jako zadovoljna i sretna da ljudi cijeni šta ja radim. S obzirom da je to jedna od najboljih predstava ove sezone u Hrvatskom narodnom kazalištu, jedna izvrsna ekipa složena na čelu sa Igorom Kirovom, jednim mladim, možemo reći tako, koreografom, mladim koreograf koji eto uspijeva i na evropskoj i na svjetskoj sceni. Doveli smo ga u Split i on je kod nas sada takozvani, kako bih rekao, koreograf, kućni koreograf. Tako da će evo imati i publika prilike ovo ljeto isto na Splitskom ljetu imati njegovu koreografiju da vidi i izvrstan tim koji je odradio, publika to voli, mi zadovoljni, kasa se puni, znači nije loše. Odluke o nagradama donijelo je stručno povjerenstvo u sastavu profesorice prevoditeljica Trišnja Pejić, akademski slikar Matko Trebotić, fotograf Matko Biljak, počasni konsul Francuske Gerard de Negri, ravnatelj drame HNK Split Trpimir Jurkić, ravnatelj baleta HNK Split Dinko Bogdanić te dirigent Haris Lodre. Zvuk zvek zvon možete osluhnuti, ali i razgledati u Splitskom etnografskom muzeju. Naziv je to upravo otvorene izložbe glazbala koja se koriste u hrvatskom folkloru. Autorice muzejske savjetnice u Splitskom etnografskom muzeju Branke Vojnović-Traživuk. Brojna tradicijska folklorna glazbala svjedoče o hrvatskoj glazbi kao bogatom kulturnom dijelu hrvatske povijesti. To potvrđuje izložba naziva Zvuk zvek zvon glazbala u hrvatskom folkloru otvorena u Splitskom etnografskom muzeju. Mi smo imali namjeru predstaviti našu muzejsku zbirku koja je vrlo stara jer su se neki predmeti počeli sabirati već prije 100 godina. Međutim, ne samo da smo pokazali stanje te zbirke danas, već smo kroz predmet pokušali interpretirati neke segmente bogatog hrvatskog folklora. Zbirka glazbala Etnografskog muzeja Split nastoji probuditi glazbene predmete pohranjene u muzeju, a 140 izložaka prezentirano je kroz 5 cjelina. Pastirske svirale, epske gusle, glazbala i plesovi, glazbala kao dječje igračke te glazbala u običajima. I za Dalmaciju možemo spomenuti jedan, da tako kažem, simpatičan običaj, to je takozvana batarela, da se udovcu ispod prozora, dakle ako se udovac ponovo oženi, onda mu dolazi družina ispod prozora i stvara buku upravo tim čegrtaljkama, rogovima. Zbirka tradicijskih glazbala počela se formirati osnivanjem Etnografskog muzeja prije 106 godina i danas broji 268 eksponata, pri čemu se polovica može smatrati cjelovitim glazbalima, a na izložbi je posebno istaknuta njihova vrijednost izrade. Ova izložba je zahvalna po tome jer kao što prikazuje eksponate muzejske, tako možemo prikazivati, odnosno izvoditi glazbu. Ja ne znam je li se u pozadini čuje. Itekako se čula svirka etnoglazbenika Olivera Rogošića, koji je na otvorenju prezentirao glazbala koja su ujedno i dio izložbe. Mi surađujemo već u 20 godina, kad smo osnovali KUD Pleter u Dugopolju, kad se osnivala općina, surađujemo s Etnogradskim muzejem, pa tako kako smo nastavili, tako se došlo i danas do ove suradnje. Bogatstvo i šarolikost stilova pjesme, plesa i svirke, kao i sami glazbala koje pronalazimo u Hrvatskoj, proizašli su iz prožimanja različitih kulturnih utjecaja, a divili su im se i brojni posjetitelji otvorenja izložbe. Neobično sam oduševljena ovom izložbom, jer su vrlo lijepo prikazani svi instrumenti, na koji način su se koristili i gdje i ko ih je izrađivao. Što se tebe najviše dojmilo na izložbi? Gusle. Zašto baš gusle? Zato jer mi se to najviše sviđa, jer je jedan od najstarijih instrumenata tradicijskih i one imaju stvarno jedan lijepi zvuk. Lijepi zvukovi odjekivali su Splitskim etnografskim muzejom, a dok su nekada folklorna glazbala uveseljavala seoske prostore, danas im se divimo u muzejima. Ovu izložbu koja nam pokazuje bogatstvo hrvatske glazbene baštine bit će otvorena u Splitskom etnografskom muzeju sve do sredine mjeseca rujna.
Zadarski muzej antičkog stakla svoja vrata otvorio je prije 7 godina. Od tada pa do danas, zbog svoje posebnosti, ali i rada djelatnika, smjestio se uz bok vodećim muzejskim institucijama kako u Hrvatskoj, tako i svijetu. Ponosni je vlasnik brojnih nagrada i priznanja, te iz godine u godinu bilježi sve veći broj posjetitelja. 7. obljetnica obilježava se prigodnim svečanim programom. Brojne radionice, izložbe, koncert. Okosnica su slavljeničkog programa povodom 7. godine otvaranja muzeja antičkog stakla u Zadru. Posjetitelji su već tijekom jutra mogli besplatno obići muzej te se uključiti u brojne aktivnosti. 7. godina je od kad smo otvorili svoja vrata za posjete. Naime, 10. godina je od kad je donešena odluka o osnivanju muzeja. Evo, vrlo smo ponosni na tih 7 godina. Kao i svaku godinu odradimo određeni program za ovaj naš rođendan. Ove godine imamo 2 izložbe. Točno u podne otvorena je izložba pod nazivom Prapovijesno staklo Novog mesta. Ovom prilikom izloženi su artefaci pronađeni u Novom mestu tijekom 19., 20. i 21. stoljeća, a riječ je o arheološkoj građi iz prvog tisućljeća prije Krista, među kojom su posebno upečatljive šarene staklene i jantarne perle ogrlica. To je vrijeme ponovo starijeg željeznog doba, kad je željezo imalo cijenu, zato i pričamo o željezu, kad je željezo bilo otprilike ovako kao danas nafta, no i staklo je bilo isto vrlo, vrlo značajna stvar. Te staklene perle, moramo da kažemo da su različitih oblika, različitih boja, različito ukrašene, a to što ste mi pitali na početku, što ono najbitnije, to je najverovatnije, moramo da spomenemo staklene perle u obliku ovnovih glava, sa rogovima, sa njuškom, sa očima, vrlo, vrlo precizno izrađenim i to se još i danas čudimo kako su to izradili. Za 19 sati i 30 minuta predviđeno je otvaranje izložbe pod nazivom Snaga krhkosti autorice Gordane Drinković. Umjetnica će predstaviti izbor radova u staklu kojima je ostvarila međunarodnu karijeru te svoje nove radove. A medijsku pažnju najviše su privukle čaše koje se zovu Angelina i Brad. To su čaše koje su bile naručene kao poklon, odnosno nisu bile naručene čaše, nego je bio naručen poklon za vjenčanje Angeline i Breda koji se trebalo dogoditi 2012. godine. I moj zadatak je zapravo bio napraviti nešto što će iznenaditi Angelinu i Breda, nešto jednostavno, nešto što im netko drugi neće moći ili htjeti pokloniti, i tako su nastale te dvije najobičnije čaše koje imaju profil, odnosno odraz, obris profila Angeline i Breda, pa su time postale izuzetno poznate, jel? Eto. U vašem dugogodišnjem radu, na koji izložak, to jest na koji rad ste vi najviše ponosni, koji vam je najdraži? Pa ne mogu to reći. Izuzetno mi je teško odrediti koji dio moga rada, jer stvarno mi je staklo blisko i stvarno sve što radim doživljavam jednako vrijednim. Proslava Dana muzeja završava koncertom AJ Jazz kvarteta. Ulaz je slobodan i svi ste pozvani. Ragbijaši Splitske Nade spremaju se dati svoj obol fešti Svetoga Dujma zaštitnika Splita u subotu u 16 sati pred punim tribinama Staroga placa. U posljednjem kolu prvenstva Hrvatske u ragbiju splitski ragbijaši ugošćuju momčad Zagreba, posljednje plasiranu momčad na prvenstvenoj ljestvici. Pomlađena momčad Zagreba tijekom ovogodišnjeg natjecanja upisala je tek jednu pobjedu. Samo izvanredno sportsko čudo bi se trebalo dogoditi na Starome placu da Nada ostane bez 32. titule prvaka države. Zanimljiv program predviđen je za nedjelju 8. svibnja od 11 sati, kada će se na Starom placu naći oko 150 mladih ragbijaša i ragbijašica, pripadnika većine dalmatinskih klubova, koji će pokazati svoje naučene vještine. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.